Dana 10.6.2020. godine u prostorijama mjesne zajednice Dubrave Gornje formirana je mjesna organizacija socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Dubrave Gornje, gdje je na uspješnom izbornom sastanku izabrano predsjedništvo u sastavu Mevludin Rakovac, Miralem Dedić, Sulejman Rakovac, Fajk Bošnjaković i Senida Bulić. Za predsjednika mjesne organizacije socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Dubrave Gornje jednoglasno je izabran gospodin Mevludin Rakovac. Na istom sastanku izabran je izborni štab ove mjesne organizacije, a prisutnima se obratio predsjednik gradske organizacije socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Živinice gospodin Nusret Mamić, koji je u svom prigodnom obraćanju naveo kako su Gornje Dubrave već dugi niz godina jako središte socijaldemokratije, te da baš tu možemo računati na jaku podršku građana koji će u socijaldemokratima Bosne i Hercegovine prepoznati kvalitetnu političku snagu. Budući da je predsjedništvo ove mjesne organizacije spoj mladosti i iskustva, vjerujemo da će svojim vrijednim radom doći do dobrih izbornih rezultata. Na ovom sastanku prisustvovalo je i nekoliko članova predsjedništva gradske organizacije socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Živinice, koji su prije svega čestitali izabranim članovima, te naglasili da u svom radu mogu računati na nesebičnu podršku predsjedništva gradske organizacije. Izabranim članovima od srca želimo mnogo sreće i uspjeha u njihovom radu.